Iz knjige Ponovljenog zakona. Mojsije reče narodu: Gledaj, danas predate stavljam život i sreću, smrt i nesreću. Ako poslušaš zapovjedi Gospodina, Boga svoga, da ljubiš Gospodina Boga svoga, da hodiš njegovim putovima, vršiš njegove zapovjedi, njegove zakone i njegove uredbe, živjet ćeš i razmnožit će te Gospodin Bog tvoj i blagoslovit će te u zemlji u koju ulaziš da je zaposjedneš. Korizma je bitno obilježena kao vrijeme izbora, vrijeme kada donosimo odluke i odabiremo što će biti naš život, u kojem smjeru će biti okrenut, kamo će ići i što će živjeti. Pred čovjekom je život i sreća, smrt i nesreća. Blagoslov ne leži u svemu, niti je na svim putevima. Darom slobode Bog je čovjeku dao moć odluke. Naše odluke bitno obilježavaju naš život. Možda su u našem srcu odabiri i odluke život i sreća, ali koraci našega života nisu uvijek na tragu tih odabira. Korizma nas ne poziva samo na odabire i odluke, nego i na propitivanje kako i u kojoj mjeri živimo te svoje odabire i odluke. Živim li slušajući Božje zapovjedi i vršeći ih? Hodim li njegovim putovima, ljubim li ga, živim li odnos ljubavi prema njegovoj riječi? To su samo neka od pitanja na koja nam valja ove korizme pronaći iskrene odgovore. Pred čovjeka nije samo stavljena mogućnost odabira ravnopravnih odgovora, živjeti ili ne živjeti odnos s Bogom. Pred nama je i jasan poziv: život biraj, biraj blagoslov. Bog pred nas stavlja mogućnost odabira, ali ne stavlja pred nas različite odgovore. Ako biram Boga, onda je odabir samo jedan. Tada je odabir život. Tada je odabir blagoslov. Kako bi bila blagoslovljena korizma ako naši odabiri postanu i ostanu odabiri života, odabiri blagoslova?